Danas je blagdan Svetog Petra i Pavla. Ta dva zaštitnika se posebno slave u Vrgorcu. Tinov grad je posjetila i naša ekipa. Obilježavanje Dana grada Vrgorca i blagdan Svetog Petra i Pavla započelo je polaganje vijenaca kod spomen ploče utemeljenja Zbora narodne garde u Vrgorcu, kod središnje križa na groblju te kod spomenika hrvatskih branitelja u Vrgorcu. Program obilježavanja nastavljen je otvaranjem izložbe slika akademskog slikara Stipe Golca u organizaciji Galerije Brešan, galerije koja u Vrgorac svake godine dovede bar jednog umjetnika i njegova djela. Središnji događaj bio je otvaranje aneksa osnovne škole Vrgorac. Radi se o projektu vrijednom 7,5 milijuna kuna kojeg je u cijelosti financirala Splitsko-dalmatinska županija. Evo, ja sam te sreće da sam prije 4-5 godina bio na otvaranju izgradnje ovog aneksa osnovne škole. Danas sam ovdje na otvaranju, znači investicija od 7,5 milijuna koju je Splitsko-dalmatinska županija u cijelosti financirala i što drugo reći, ovo je jedan prekrasan dar i gradu Vrgorcu i cijeloj Splitsko-dalmatinskoj županiji i savršeno se uklapa u našu priču o ravnomjernom razvoju Splitsko-dalmatinske županije u svim segmentima djelovanja i znači jednake standarde što se tiče školstva i djecu ovdje u Vrgorcu i na otocima i u gradu Splitu, znači na svim prostorima Splitsko-dalmatinske županije. Čuli smo ovdje će biti škola u jednoj smjeni, to ne znači da će se škola u 13.00 zatvarati, već poslije podne će biti mnoge aktivnosti ovdje i pjesničke i baletne, glazbene, znači sve razine i to je osnovna tendencija da škola živi cijeli dan, a nastava jasno da završi do 13.00. Uz otvaranje aneksa školske zgrade otvorena je izložba učeničkih likovnih i književnih radova na temu Ti i ja u školskom atriju, nakon čega je uz blagoslov fra Ivana Omazića otvorena i gradska fontana. Uslijedio je svečani dio proslave Dana grada Vrgorca, svečana sjednica gradskog vijeća na početku koje je okupljene pozdravio predsjednik gradskog vijeća Nikša Roso. Okupljena je pozdravio i gradonačelnik Vrgorca Boris Matković, koji se ovom prigodom osvrnuo na gospodarsku i infrastrukturnu perspektivu Vrgorca. Tu prvenstveno treba kazati da su to projekti koje smo radili zajedno i sa ministarstvima Republike Hrvatske, ne samo taj nego i svi drugi, ali i sa našom županijom s kojom imamo izuzetne i rezultate, a oni su rezultat suradnje, obostrane, ali i razumijevanja županije za krajeve kao što je Vrgorac koji su znači na, rekli bismo tako, margini, ali više ne na margini. Zašto ne na margini? Pa zato što se tijekom svih ovih godina ostvario još jedan vrlo znakoviti cilj, a to je dio strategije Vlade Republike Hrvatske koji nama jako puno znači, a to je u prometnoj infrastrukturi autocesta. Autocesta je tu i treba vjerovati u ono što se je govorilo i tada, prije 10 godina, znam osobno, kad sam rekao i govorio s nekim ljudima, doći će autocesta, pa ono, ljudi su rekli i skoro da mi nisu rekli uoči, pa ti si lud. I šta ti i ostali oko tebe govorite. Međutim, autocesta je tu. Slično je i sa drugim projektima koje ova, sredina naša lokalna potiče zajedno sa strategijom Republike Hrvatske, a koji su značajni ne samo za nas, nego za cijelu regiju, za cijelu našu županiju, ali i susjednu županiju, Dubrovačko-neretvansku. A to su dva vrlo značajna projekta koja imaju lokacijske dozvole. Radi se o brzoj cesti Ravča-Drvenik i odvodnji viška voda. Čestitke Vrgorčanima povodom Dana grada uputio je župan Splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja, koji je istaknuo kako je autocesta Vrgorcu donijela novi poduzetnički zamah, te kako će Vrgorac na putu svog gospodarskog napretka uvijek imati podršku županije. Trebamo biti optimisti i dati o sebe maksimum na svom radnom mjestu i kroz taj maksimum otvorit će se mogućnost nekih novih radnih mjesta za naše ljude. Pa ja to govorim nekako poučen i svojim osobnim profesionalnim iskustvom, jer do prije nekog vremena sam bio načelnik općine Dugopolje, pa sam radio i gradio i nisam se na nikog osobito oslanjao. Rekao sam, nemamo na koga čekati ni na županiju, ni na ministarstvo, ni na vladu, idemo raditi što god možemo, a onda će i pomoć stići sa strane, a i stići s nebesa. I hvala Bogu, stigao i taj Boži blagoslov, ali neka se neki ljudi sjete pa dođe neka konkretna pomoć. Evo ovdje na ovom dragom hrvatskom tlu, u našem dragom gradu Vrgorcu, ja vidim jednu lijepu perspektivu. Autocesta je donijela jednu novu dimenziju
uljela je svekoliki život i ove krajeve. I mi i vi ovdje, ja vjerujem da ćete iskoristiti te prednosti i kolega Boris sa svojim timom već je iskoristio dio tih prednosti. Na svečanoj sjednici su uručene i osobne nagrade grada Vrgorca. Njih su ove godine zaslužili mladi sportaši, boksač i kickboksač Nikica Radonić te malonogometaš Antoni Bejvić. Obilježavanje Dana grada Vrgorca nastavlja se svečanim koncertom Gradskog puhačkog orkestra Ljudevit Bačić večeras u 21 sat, te nizom duhovnih i svjetovnih manifestacija koje će se odvijati tijekom predstojećeg vikenda kada započinje i manifestacija s Tinom u Vrgorcu 2013.